Europski je dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Kao svojevrsno nasljeđe iz bivše države, u Hrvatskoj se i danas previše ne govori o zločinima koji su se događali po završetku i nakon Drugog svjetskog rata. Jednog od najvećih komunističkih zločina na širem brodskom području još uvijek se dobro sjećaju stanovnici Gornjeg Slatinika u današnjoj općini Pocrkavlje. Kako se ne bi sjećao kad sam bio u svojih 16 ili 17 godina u kad su je prevezli ujutro u radu, ujutro leto oko svoji 6 sati, 7 gore, 5 dečka, puna dva kamiona. I gore su je pobili i bacili grane na nje. Oni nisu bili zakopali, ni malo, nego bilo bačeno grane na nje i to su žerad trgala i rastrgala. Niti danas se ne zna točan broj žrtava, ali procjenjuje se da je u ta dva kamiona bilo više od 100 domobrana. U svibnju 45. partizani su ih odveli u šumu iznad Gornjeg Slatnika. Ubijeni su na ovom mjestu koje je danas zaraslo u duboku šumu. Tada je tu bila ledina, sjeća se Mato koji je ovdje kao dijete dolazio sa stokom. A to su oni nje streljali i bacali u rupu. Ja nisam bio ni rođen, ja sam rođen 8 godina iza toga. Ali to se ja znam kao dijete, gdje mi je čača pokazivao. I svi su nas, odmah su nam rekli, samo nismo smjeli nikom kazati. Tomo, koji je živi svjedok tog vremena, sjeća se kako su putem prema mjestu na kojem se dogodio zločin nailazili na osobne dokumente koje su žrtve vjerojatno odbacivale kako bi se znalo gdje su skončale. To su sve bili dečke po slikama Buče, Drenovac i Zagrež, mladići. Da. Možda je bilo koji iz Broda, uglavnom ova naša okolica bilo. I to su sve streljali i pobili domaći. Razmjeri i strahote zločina otkrivali su se godinama nakon toga. U početku se to mjesto nije niti smjelo pristupiti, a nakon nekoliko godina pastiri su u šumi nailazili na lubanje i kosti. Nailazili smo, da. Išli smo gledati. Nas je zanimalo kod djeca to. A još kad poplava bude velika ili otapanje snijega, onda je to i pola kilometra naslo dole. Jer su to svinje prozvukli zvjerada, te kosti. Pa dolašali voda do ovleda, mislim voda, kosti i kako su ruke povezane. S potokom u kojem su skončali, u selo je stigla i zaraza, pa je prve zime cijelo selo obolilo od tifusa. Više od 50 godina trebalo je proći da se s ovog mjesta iskopaju preostale kosti i sahrane na primjereno mjesto. Dugogodišnja je želja da se i ovdje u šumi postavi obilježje koje će sjećati na zločin. Iz počasti, iz pijeteta prema tim žrtvama, trebalo bi se potruditi da napravimo nešto da to bude vječni spomen koji će govoriti o minulim vremenima koja su bila u našoj lijepoj domovini. Mi smo to pokušavali prije 10-12 godina, međutim teško je to bilo i imali smo obećanje i od šumarije da ćemo dobiti drvo za križ koji bi podigli. Međutim, negdje je stalo, negdje se je kočilo, pa kad danas govorimo o djelovanju UDBA i tako dalje i njihovim pipcima, sve više vjerujemo da je rad toga i teško kod nas išlo u Slavonskom Brodu. Teško išla i sama inicijativa iskapanja kostiju, ističe Rudec. 1997. godine na inzistiranje njega i udruge ipak su ekshumirani posmrtni ostaci 20 tijela i sahranjene na gradskom groblju u Slavonskom Brodu u veljači 98. Ostalo je odnelo vrijeme, odnele su vodotoci u zaborav. Šta možemo? Takva su bila vremena. Ostao je veliki drveni križ, poznati kao domobranski križ na Brodskom groblju, u sjećanje na sve komunističke žrtve koje do danas nemaju primjereno posljednje počivalište.